Na top listi kazališta srušili su sve rekorde gledanosti. Nije slikom na sliku, već spika na spiku. Boris Vrtan i Dražen Kin. Dobro večer, poštovani gledatelji. Dobro večer. Pozdravljamo svekoliko pučanstvo diljem Lijepe naše, a ja posebno jednu malu Petru koja je u trbuhu. I izuzetna nam je čast da večeras možemo pozdraviti ovdje u Opatiji jednog specijalnog gosta. To je predsjednik Republike Hrvatske, dr. Franjo Tuđman. Hvala. Dobro večer, gospodine predsjedniče. Dobro večer. Recite, vi ste se upravo vratili iz Washingtona. Kako se osjećate ovdje večeras među nama u Opatiji? Skoro kao na Brijunima. Gospodine predsjedniče, vi ste ovdje pozvani da i učinili ste nam čast da dodijelite jednu nagradu, jednu specijalnu nagradu. Recite o kakvoj se nagradi radi. Koliko ja znam, to je nagrada za konfederaciju. Gospodine predsjedniče, vjerojatno se radi o nagradi za kompilaciju, ako sam dobro obavješten. Što sam ja rekao? Pa, rekli ste za konfederaciju. To je isto, dakle, dijela raznih izvođača. Dobro. To su zapravo... Ako vas mogu ispraviti, gospodine predsjedniče, to su zapravo razna djela istih izvođača. Pa, to se samo po sebi podrazumijeva. Dakle, kao što smo i rekli, isto tako i kazali, imamo kompilaciju. Bio je to autor konfederacije, dr. Franjo Tuđman. Aranžman napisao i orkestrom Ujedinjenih nacija dirigira Bill Clinton. Za najbolju kompilaciju nominirani su: Ima nešto od srca do srca, Crvena jabuka, autor Zlatan Arslanagić. Miroslav Sedak Benčić, autor kompilacije Boris Ciglenečki. I retrospektiva Gabi Novak, autor kompilacije Arsen Dedić. Porina dobiva Boris Ciglenečki kao autor kompilacije Miroslav Sedak Benčić. Dobar večer. Sad više nisam uzbuđen. Ovo je već treći porin večeras. Miroslav Sedak Benčić. Hvala vam. Hvala Miroslavu Sedaku Benčiću. Bilo bi lijepo da je danas s nama. Hvala svima. Hvala svima vama koji ste glasali za taj album koji nosi naslov Miroslav Sedak Benčić. Hvala vam.
Thank